Ono što je počela kao dobra zafrkancija postaje sve ozbiljniji ozbiljniji pokret koji u trenutku izrade ovog videa broji preko 2 miliona ljudi. Dobrodošli na Balkan UFO kanal i neočekivano veliku novost na koju me upozorilo 20 gledatelja u mailu i u nekoliko komentara na zadnjem videu. O čemu je točno riječ? Nedavno se pojavila Facebook objava koja je podigla ogromnu prašinu, iako je očito bila riječ o zafrkanci, kao što sam nekima od vas i odgovorio u zadnjem videu. Ali, vrag je odnio šalu. Dosta velik broj ljudi ovo shvatilo ozbiljno, te čak i američka vojska dala službeno priopćenje. U petak, 20.9., znači za malo više od 2 mjeseca, Margoza dolini u Nevadi najavljen je masovni dolazak ljudi i invazija na zloglasnu bazu 51. Pozvani su svi koji žele da američka vojska konačno otkrije što se to skriva u ovoj super tajnoj bazi. Događaj pod nazivom Storm Area 51, They Can't Stop All of Us, što bi u prilagođenom prijevodu značilo, jer ovo storm ne mogu doslovno prevoditi, invazija na područje 51, ne mogu nas sve zaustaviti. Znači doslovno napad ogromnog broja ljudi koji bi pretražili kompletnu bazu u potrazi za skrivenim letećim diskovima i vanzemaljcima. Ovo je očito bila zafrkancija jednog gamera po imenu Smiley Khan i objava za plan invazije na bazu 51 u kojoj se očito zafrkava, objašnjavajući ljudima da će trčati poput ninje na Naruto Uzumakija izbjegavajući metke, jer ovaj lik je iz japanskih crtanih filmova koji mu je poslužio kao inspiracija. Mislim, moram još jednom ponoviti da je ovo bila obična zafrkancija. Čak se i autor objave na Facebooku uplašio javnog radio naglasivši da je to bila samo zafrkancija o kojima je želio samo lajkove. Ali živimo u svijetu gdje u sekundi relativno obična stvar može postati viralna, kao što se dogodilo s ovim događajem na Facebook stranici na kojoj milioni ljudi najavljuju svoj dolazak i invaziju na bazu 51. Većina ljudi se očito dobro zabavlja crtajući formacije i planove na koji način će upasti na područje baze, ali neki ljudi su ovo jako ozbiljno shvatili. Lokalna mjesta u okolici baze je Las Vegas koji dalje samo sat i pol vremena vožnje prijavljuju ogroman broj rezervacija u motelima, hotelima, rezervacije za kamp prikolice itd. Iznajmljivači zadovoljno trljaju ruke jer prema svemu sudeći doći će ogroman broj ljudi na ovaj događaj. U mjesta koja su inače poznata po turizmu povezanom uz tajnu bazu 51 i moguće vanzemaljce. Šta da vam kažem, država Nevada je čak i državnu autocestu 375 preimenovala u ime Vanzemaljska cesta. Eto, toliko daleko su otišli sa turizmom, tipični Amerikanci. Dokaz da je ovo postalo itekako ozbiljno od početne zafrkancije pokazuje službeno priopćenje američke vojske u razgovoru sa glasnogovornicom zrakoplovnih snaga Sjedinjenih Američkih Država Laurom McAndrews, koja je izjavila da je vojska upoznata sa najavljenim događajem, gdje je diplomatski načinom izjavila da će vlasti adekvatno odgovoriti na moguće istraživače koji se pojave i odluče prijeći granicu ovog super tajnog kompleksa. Mislim, na znakovima u okolici baze jasno piše da ćete za ometanje područja dobiti kaznu od $1000 i mogući zatvor od 6 mjeseci. Možda dobiti kod vojnog kiropraktičara besplatno namještanje kostiju, tko zna. Naravno, o bazi 51 smo više puta govorili na ovom kanalu i njezinoj samoj ulozi. Mislim da stvarno rijetki ljudi nisu čuli za ovaj još uvijek super tajni kompleks koji gotovo svi UFO istraživači povezuju sa vanzemaljskim tehnologijama. Biće jako zanimljivo ako se veliki broj ljudi stvarno skupi na području oko baze, jer ona na mnogim mjestima nije ograđena ogradom i ništa vas ne sprečava da uđete u šire područje baze. Ali naravno da je ona pod vrhunskim strogim osiguranjem i cijelo područje nadgledaju kamere. Tamo teško da možete slučajno zalutati. Tamo se ide ciljano jer nisu bez veze odabrali baš ovu lokaciju jer ovo područje je stvarno izolirano. S obzirom da je ovaj događaj najavljen za malo više od 2 mjeseca, evo moje prognoze što će se točno dogoditi. Ispratit ćemo ovu vijest do kraja pa ćemo vidjeti koliko sam bio u pravu. Sigurno neće doći milion ljudi. Velika većina se zafrkava, ali svejedno, tolikog broja ljudi postoji također određeni broj ljudi koji su ovo jako ozbiljno shvatili. Moja procjena da će se pojaviti sigurno nekoliko tisuća ljudi, možda nekim čudom i nekoliko desetaka tisuća. Kampirat će se u pustinji, dobro će se pojesti, popiti, malo će se cimati stražari na granici, restorani, hoteli će se slatko smijati i svi će se dobro zabaviti. I to je to. Ništa specijalno se neće dogoditi u smislu provale u bazu, invazije, milion ljudi itd. itd. Evo, to je moja procjena, vidit ćemo. Jer nećemo morati dugo čekati da vidimo koliko ću biti u pravu. Ova najavljeni događaj je ipak stvorio neka zanimljiva pitanja. Šta ako bi netko stvarno organizirao veliki broj ljudi sa zajedničkim ciljem? Upad u bazu 51, pola miliona, milion ljudi da stvarno dođe. Iako se čini nemoguće, američka vojska bi stvarno bila u velikom problemu jer sigurno ne bi mogla zadržati toliki broj ljudi, a sigurno ne bi mogla i nasiljem riješiti taj problem. Iako ovaj događaj najavljen kao spardancija, može ukazati na mogućnost da ljudi konačno shvate tko zaista ovdje ima moć. Vas 99% ili njih 1%. Potrebna je samo jedna velika iskra, netko ko će probiti led da zapali masu. Oduvijek je tako funkcioniralo i oduvijek će tako funkcionirati. Tko zna, ovaj događaj možda nekoga ozbiljno potakne da napravi nešto stvarno ozbiljno.
ili na kraju krajeva ovaj događaj postane stvarno ozbiljan. Vidjet ćemo za 2 mjeseca. Hvala svima na gledanju, ostavit ću vam link na Facebook stranicu, bacite oko jer svakim satom tisuće i tisuće novih ljudi pristiže. Biće u svakom slučaju zanimljivo za ispratiti događaj do kraja. Idući video koji stiže je već najavljen. Odlazimo na planet Serpo. Tako da vidimo se stvarno brzo. Lijep pozdrav svima.